ste se odazvali konferenciji za medije Kluba zastupnika IDS-a u Hrvatskom saboru. Danas je tema konferencije Zakon o hrvatskom jeziku koji će sutra biti u raspravi, pa bih zamolio za početak predsjednika IDS-a, gospodina Dalibora Pausa, da vam se on obrati. Hvala lijepa, Emil. Pozdrav s moje strane svima. Dakle, Zakon o hrvatskom jeziku, odnosno prijedlog Zakona o hrvatskom jeziku, koji je sutra u raspravi. Osvrnut ću se na trenutak na prijedlog zakona koji je bio u javnom savjetovanju i na koji je neke primjedbe našeg kluba mladih IDS-a i predlagač zakona prihvatio, ali ono što je važno reći da taj prijedlog odiše time da u stvari nema razumijevanja u zakonu za dijalekt. Dakle, dijalekt je sporedan u tom zakonu, a nama se čini da je upravo dijalekt, onaj prvi jezik s kojim se svaki naš sugrađanin susreće, vrlo važan u razvoju djeteta, u njegovom povezivanju sa svojim krajem, sa prostorom u kojem živi i sa izgrađivanjem njegovog identiteta. Dakle, hrvatski jezik nije ugrožen sigurno od dijalekata, ali je dijalekt u neku ruku ima sve one ugroze koje ima i hrvatski standardni jezik, plus ugrožen je standarda, jer jednostavno standard polako zauzima prostor dijalektu i mislim da ovaj zakon treba više povesti računa o tome da se da više prostora dijalektima u hrvatskom jeziku. Ja se nadam da će se kroz Vijeće za hrvatski jezik koje se osniva ovim zakonom i kroz nacionalni plan hrvatske jezične politike dati prioritet dijalektima, znat na neki način vrednovati ulogu dijalekata u našem svakodnevnom životu i da će se i to vrednovat kroz sredstva koja će biti dana za očuvanje dijalekta, bilo kroz razna kulturna događanja, bilo kroz razne publikacije, ali i za programe koji se odvijaju u našim obrazovnim institucijama, a vezane su uz očuvanje dijalekta. Jer ponovit ću još jednom, dijalekti su bogatstvo hrvatskog jezika i izvor na kraju krajeva puno riječi i u standardnom jeziku i ponekad dijalekti imaju onu riječ koju standardni jezik nema, pa se može iskoristiti. Ali ako želimo sačuvati standardni hrvatski jezik, moramo sačuvati dijalekte. Dijalekti su na prioritet jer su bitno ugroženi od standarda i nadam se da će i ovim zakonom i osnivanjem ove dvije institucije koje sam spomenuo, dakle samog vijeća i donošenjem nacionalnog plana, se to vlada prepoznati i uvrstiti razvoj naših dijalekata i očuvanje naših dijalekata u nešto snažnijoj mjeri nego što to ovaj zakonski prijedlog daje. Evo, hvala lijepa, sada ću prepustiti riječ kolegi Brunu Juradi, dakle član kluba mladih IDS-a, koji su je podnijeli prijedlog u tijeku savjetovanja na Zakon o hrvatskom jeziku i koji je vlada srećom usvojila. Evo, hvala, dobar dan svim prisutnima. Evo, da vam se ukratko obratim u ime kluba mladih. Klub mladih u prvom redu pozdravlja činjenicu što je novim zakonom o hrvatskom jeziku usvojen naš prijedlog i što su dijalekti konačno uvršteni u taj zakon. Smatramo da su oni kao takvi supstancijalni dio svakog jezika, svojevrsno bogatstvo, koje ni na koji način ne može ugrožavati standardni jezik, ali ga s druge strane itekako obogaćuje. Mi smo u Istarskoj županiji kroz zavičajnu nastavu i kroz mnogobrojne druge projekte oduvijek štitili i čuvali našu kulturu, multikulturalnost, tradiciju pa i dijalekte. Nadamo se da će se u tom pravcu i novi zakon nastaviti na naše djelovanje i da će se i u budućnosti govoriti na dijalektu. Hvala. Evo, hvala lijepo. Ako ima neko pitanje? Nema. Hvala. Hvala lijepo. Hvala.